sigurna, jesu li pojačane te policijske patrole tamo i kako je uopće moguće da je na istoj adresi prijavljena 91 osoba? To je 3-1 pitanje, pa... Hvala lijepa. Prvo što želim reći to je da je policija tu noć reagirala vrlo brzo, promptno, vrlo profesionalno, da su bile uključene različite postrojbe hrvatske policije, sve do interventne i specijalne, i vrlo brzo su uhitile osobe koje su sudjelovale, dakle počinitelje. Kad pitate što je sa njima sada, oni su tamo gdje očito zaslužuju biti, dakle oni su prevraćeni pritvorskom nadzorniku. Moja temeljna poruka je da svi mogu biti sigurni, da djeca, roditelji mogu biti sigurni. Oni znaju da je policija od te doći zapravo u kontaktu, permanentnom kontaktu sa roditeljima, sa vodstvom škole, da je sudjelovala na sastancima, da se dogovaraju određene aktivnosti, sve usmjerene kako bi se vratio taj osjećaj sigurnosti. Mi sa profesionalne strane možemo slobodno reći da sigurnost nije narušena, da su i građani i djeca koja idu u školu u tom dijelu Zagreba potpuno sigurni. Međutim, jasno nam je da u ovom razdoblju je i za njih i za općenitu percepciju sigurnosti važno da je policija tamo nazočna, tako da je ona stalno tamo i uniformirana i u civilu, dakle kraj je potpuno siguran, a oni koji su počinitelji sigurno će za to odgovarati kad ih se dokaže krivim. Znalo se ko živi na toj strani, znalo se ko živi na suprotnoj, dakle školu. Jer su osobe prije poznate, jer je policiji to što je bilo prije. Vidite, policija pokriva Republiku Hrvatskoj u mjeri i u broju policajaca koliko imamo. Mi smatramo da je taj broj dobar, da on je optimalan, negdje se može to i pojačati, negdje što je uvijek stvar naših internih procjena. Policija, neki od tih počinitelja su policiji poznati, sa njima su obavljali obavijesni razgovori, međutim ono što je također činjenica to je da policija ne može tek tako ulaziti u obiteljske kuće, zato je potrebno odobrenje pravosudnih instanci.